Najveća nada svake zemlje leži u primjerenom školovanju mladosti. Pravo obrazovanje znači poticanje sposobnosti. Obrazovanje je najmoćnije oružje koje možete upotrijebiti kako bi promijenili svijet. Dragi naši slušatelji, dobro vam jutro i dobrodošli u još jednu kocku Vedrine koju pogađate posvećujemo upravo obrazovanju. Čast nam je i zadovoljstvo ove subote predstaviti osnovnu školu Ruđera Boškovića Grude koja se ističe među brojnim školama svoje županije i šire po uspješnim projektima kojima iznova i iznova ulaže u obrazovanje i odgoj mladih, a to je najveći ulog u budućnost ovog društva. S nama je jutros pedagoginja škole Olivera Brljević koja će nam predstaviti aktivnosti i djelovanje škole. Dobro vam jutro i dobrodošli na valove radiopostaje Mir Međugorje. Dobro jutro vam želim, s poštovanjem. Evo, možda za početak da nam ukratko za one slušatelje koji ne znaju točno o kojoj se školi radi, predstavite vašu školu. Koliko broji učenika u matičnoj školi, u područnim školama, koliko imate učitelja. Evo da nam ukratko predstavite. Moja se škola nalazi na adresi Ivana Lilovića u Grudama. Uh-huh. Broji, krenut ćemo s učenicima, oni imaju svakako prednost prvo o njima govoriti. Broji 732 učenika, razmješteno u 46 odjela. Imamo 70 djelatnika nastavnog osoblja, 5 je pomoćnika u nastavi, 29 učitelja razredne nastave, 36 učitelja predmetne nastave. Škola radi u dvije smjene. Uh-huh. To je, eto, kazala sam osobnu iskaznicu i statistiku moje škole, onu grubu statistiku moje škole. Da. Ističete se, kako smo već kazali u samom uvodu, brojnim uspješnim projektima, među kojima je posebno zanimljiv projekt vršnjačkog podučavanja. O čemu se točno radi i kakav je to projekt? Kad je pokrenut, s kojom namjerom, kako se provodi, je li polučuje rezultate? Da, možemo krenuti sa našim zamahom, otkud toliki uh-huh. projekti. Uh-huh. Prije 10 godina imali smo jedan jako dobar projekt poduzetna škola, kao projekt prekogranične suradnje sa općinom Kotor, znači uh-huh. sa Crnom Gorom. Radi se o školi iz Risna. Tu smo stekli doista kompetencije, poduzetničke kompetencije, jako kvalitetan projekt. Na neki način nas je ohrabrio da krenemo sa projektima u najboljem interesu učenika. Uh-huh. Ovo što možemo sada, što ste vi sami najavili, malo detaljnije govoriti o ovom projektu koji je imao tako dobar odaziv na zadovoljstvo učenika i naših roditelja, naravno uh-huh. i lokalne zajednice, jer se radi o partnerskom jednom projektu povezano sa uslugama našeg kulturnog centra AB Šimić, naravno i sa roditeljskim vijećem. Nositelji uh-huh. projekta su učenici, zapravo učeničko vijeće koje je i predložilo, želimo sada pomoći slabijim učenicima jer je korona učinila svoje na način da su se djeca pomalo i otuđila, ne uh-huh. samo to, ono što tangira školu je, znači te rupe su nastale u znanju, nekakva otuđenost od škole, online nastave učinila što je učinila. Tu nadoknadu uh-huh. smo napravili kroz projekt koji nije posve nov, znači uvijek su bolji učenici pomagali slabijim učenicima, ali smo mi to na neki način institucionalizirali. Mm-hmm. Krenulo se 20. školske 20. 21. godine i to sa učenicima 9. razreda. Zašto s njima? Jer je njih čekao upis, mm-hmm. mislim to je fokus grupa, njih je čekao upis u srednju školu da bi se što bolje spremili za polazak u srednju školu. Mm-hmm. Ono što je glavno i cilj i svrha tog projekta, kao što sam kazala, nadoknaditi sve one propuste i one rupe koje su nastale u znanju, naravno pripremiti djecu za ne samo učenje, nastavak učenja, nego za učenje, cjeloživotno učenje. Stoga nam je svrha projekta, zapravo glavni cilj projekta, osposobiti djecu kako učiti. Mm-hmm. Radi se o kompetenciji cjeloživotnog obrazovanja.
gdje djeca moraju osvijestiti svoje učenje, znati upravljati svojim učenjem uz pomoć prijatelja iz razreda ili koga god želimo u pomoći. U ovom slučaju su i nastavnici mentorirali na predmetima koji predaju, pa čak i oni iz aktiva tih predmeta. Tako da su djeca nakon održanih silnih tih aktivnosti kroz tu godinu sa izvjesnim prekidima zbog pogoršanja ove situacije, epidemiološke situacije, postigli puno bolji uspjeh. I ne samo to, učinci tog projekta su ta veća generacijska povezanost, otvorenost učenika, pa čak smo zamijetili i smanjenu, radi se ipak od učenicima 9. razreda, smanjeno ono zadirkivanje, što je klasično za osnovnu školu. Tako jedno prijateljstvo se i empatija razvila među njima generacijski, da smo sa velikim zadovoljstvom njih ispratili u srednju školu. Odlično. Kazali ste kako taj projekt znači traje i danas i vjerojatno ćete nastaviti sa tom praksom u vašoj školi. Da. Također ste mi spomenuli u prethodnom razgovoru kako ste nedavno isto proveli jedan zanimljiv projekt čitanja Judite. Pa možete li nam kazati nešto o tome? Gdje je točno provedena ta aktivnost? Na koji način? Koji su razredi sudjelovali? Da. Sa zadovoljstvom mogu doista govoriti o našem čitanju Judite, koje je neki način bilo baš originalno. Imamo povratnu informaciju od kolegice koja radi u Domu kulture Abe Šimić. Slušajući čitanje Edite učenika 9. razreda, ostala je pod dojmom da nikada to nije doživjela, a na koji način se to čitalo. Učenici 9. razreda uglavnom su to ponovno predstavnici učenika, znači svih tih odjela 9. razreda, članovi učeničkog vijeća, znamo koji su ti koji predstavljaju, koji su na neki način buduća naša elita, ja tako se moram izraziti, ali su promovirali Marulićevu riječ na način da su čitali original. Dakle, sve versije hrvatske čitali u originalu, ali je usporno, znači sinhrono išao prijevod na standardnom hrvatskom jeziku, što je stvorio efektan dojam kod auditorijuma. Mislim, sama ta jedna predstava, odnosno govorenje Judite, ja bih to tako kazala, je upriličeno u Domu kulture, u zadovoljstvo znači prisutnih nazočnih. Evo, doista lijepo. Mi ćemo sada kratko zaustaviti naš razgovor, imat ćemo jedan glazbeni broj, pa ćemo nastaviti ovaj zanimljivi razgovor u drugom dijelu naše emisije. Češ reći, je svaka riječ ružna, može dovesti do lica tužna. Svoju ruku pruži, u obranu slabijeg stani, u udarcima ne traži rješenje ni spav, širi radost. Nije hrabro, prijatelj, to ne kreže nas.
Dragi slušatelji, nastavljamo razgovor s pedagoginjom osnovne škole Ruđera Boškovića Grude, Oliverom Brljević. Evo, vi ste prva i jedina osnovna škola u Hercegovini koja provodi program njemačke jezične diplome. Kakav je to točno program? O čemu se radi? Da, jesmo jedina. Mislim da postoji još u Banja Luci, znate, u osnovnoj školi. Uh-huh. Jedina, s ponosom to doista mogu navesti. Naši učenici koji polože ispit znanja njemačkog jezika druge razine, mogu upisati srednju školu i biti na tržištu rada u Njemačkoj. Uh-huh. Program DSD, tako ga zovemo, njemačka jezična diploma, započeo je 2013. godine. On se provodi kontinuirano sa 2 sata tjedno dodatne nastave. Provode ga nastavnici njemačkog jezika. Naša uh-huh. djeca su doista dobra i mnogi su stekli tu diplomu koja će im sigurno u životu valjati. Da. Kazali ste mi kako ste nedavno također za učenike 9. razreda realizirali jedan zanimljiv projekt prevencije maloljetničke delikvencije. S kim ste točno surađivali u tom projektu i o čemu se radi? Da, naša je draga ministrica Ružica Mikulić, ministrica obrazovanja, znanosti, kulture i športa Županije Zapadno-Hercegovačke, potpisala memorandum o razumijevanju s organizacijom PH International. Uh-huh. O čemu se zapravo radi? O projektu Program socijalizacija s pravom, koja se provodi uz financijsku potporu vlade Sjedinjenih Američkih Država preko odjela za borbu protiv međunarodne trgovine narkoticima i provedbu zakona. Mislim da je program kvalitetan, standardiziran. Program je prošao 6. razred s učenicima, znači proveden s učenicima 6. razreda u obliku 6 modula. Uh-huh. Djeca su bila na radionicama vrlo zainteresirana, jer je policijski službenik nazočio svim radionicama. Radionice mogu nabrojiti o čemu se zapravo tu radi, o maloljetničkoj pravdi. Znači, djeca su se upoznala sa kaznenim zakonom, sa prekršajnim zakonom, sa konvencijom o pravima djeteta, koja je notificirana u naš pravni obrazovni sustav. Upoznali su se s Europskom konvencijom o ljudskim pravima i temeljnim slobodama. Doista su sa velikim zadovoljstvom pratila i sudjelovala na x primjera iz programa i priručnika koji smo dobili, ali iz njihovog života i života njihove obitelji, braće i sestara. Uh-huh. Program je doista potreban i on će ostati i ostaje i za ovu nastavnu, odnosno školsku godinu. Pritom smo osigurali preko organizacije, znači PH International, 800 maraka uh-huh. i instalirali video nadzor u našem dvorištu. Tako da na neki način smo još više pojačali kontrolu učenika za vrijeme odmora, prije i nakon nastave, što je i bio problem, naročito u večernjim satima, kad je neosvjetljen prostor okolo škole itekako bio mamac za mladež, pa smo, ova nam je projekt tako dobro došao da to možemo regulirati i staviti pod kontrolu. Odlično. I evo, možda na kraju emisije, nekakvi planovi za budućnost. Znamo sad već kako je kraj školske godine, ali evo, ako imate nešto možda u vidu za narednu školsku godinu, da nam ovdje spomenete. Ili možda nešto što je sad trenutno aktualno u vašoj školi. Trenutno je aktualna izrada riječnika hercegovačkog govora. Naše drage učiteljice rade na tomu uz pomoć obitelji, djedova, baka, naravno. Aha. One su izdale i Kuhanje i pjevanje, jednu ediciju koja je itekako tražena ovdje i diljem svijeta kod našeg iseljeništva, vjerovali ne, mislim da je doživjelo i treće izdanje. Ono što sam do sada govorila o projektima, oni ostaju, znači do daljnjega, svi oni projekti koje nam naša prosvjetna vlast ponudi itekako su nam dobrodošli. Mi smo škola otvorenih vrata,
i za roditelje, za sve one koji su žele dobro školi. Nismo otok, želimo surađivati sa lokalnom zajednicom, smo dio te zajednice, izrastamo u njoj i moramo se vraćati njoj i biti dijelom te zajednice. Evo, doista ste lijepo govorili. Ja vam od srca želim da i dalje budete tako otvoreni, kako ste i sami kazali sada, i da marno radite i dalje na odgoju i obrazovanju vaših mladih. I naravno još puno, puno zanimljivih projekata. Gospođo Brljević, hvala vam na sudjelovanju u Kocki vedrine. Hvala i vama. Lijep pozdrav vam želim ponovno. Hvala.